Isprika zbog kaženja, moram reći, ovo je prva stvar koju sam izdao. Domovinu nisam, a knjigu sam izdao. Malo nedostatak iskustva u organizaciji i desilo se da smo toliko kasnili potpisivanje knjige, još jedan se svima ispričavam. Zahvaljujem svima što ste došli. Ja osobno ovom uvodnom izlaganju zahvaljujem se svima onima koji su me, oni to dobro znaju, nagovarali da izdam knjigu. A onda sam, kao što sam već rekao, bolje izdat knjigu nego domovinu, izdao sam knjigu. Drago mi je da ste došli. Ovo su moji prijatelji koji će prezentirati knjigu. Lijevo od mene profesor dr. Jurčević, Anja Šovaković i akademik Josip Pečarić. I Josip Jurčević je isto Josip. Anja Šovaković je sasvim slučajno nije Josip, a njezin sin je Josip. Tako da, pozdravljam između ostaloga one koje uvijek moram pozdraviti, a to su predstavnici stožera za obranu Hrvatskog Vukovara koji su tu. I da ne dužim, evo ga, ni nećemo previše vas dugo gnjaviti. Moji prijatelji će nešto govoriti, Anja će nešto čitati i idemo se spremati za još jednu knjigu. Josip je. Dozvolite, jel se čuje? Dozvolite mi da vas sve pozdravim i izrazim svoje veliko zadovoljstvo što mi je dragi prijatelj Zvonimir Hodak pozvao da večeras sjedim sa ovim stolom s njim. S obzirom da ste se okupili u tako velikom broju, ja ću iskoristiti priliku pa ću nešto i reći o njegovoj knjizi s lijevom našom kolumne koju izdao Alfa. Kao što vidimo iz naslova, to je knjiga njegovih kolumne. Kolumne Hodak redovito objavljuje već 5 godina na portalu Dnevno.hr i u tjedniku 7 dnevno. A u knjizi je dan niz onih objavljenih u razdoblju od 13. siječnja 14. do 11. siječnja 16. Predgovor je napisao još jedan Josip, za ovim stolom idemo Josip Jadar tu opet, doktor znanosti Josip Jučević, koji, profesor doktor Josip Jučević, koji je posebno naglasio činjenicu da Hodak i u životu govori onakoga koji piše i u tome uživaju svi oni koji imaju svu sreću biti s njim u društvu. Već sada ste vidjeli kako to izgleda. A zamislite da se družite s njim malo dulje i ovim svoj vrijeme morate tako se smijati non stop i biti oduševljeni s onim što on govori. S obzirom da je Hodak jedan od najistaknutijih članova HNES-a i sam sam imao sreću upoznati tako Hodak. Kao što znate, najčešći komentatori na hrvatskim portalima su najistaknutiji članovih mjesta. I Hodak, i Jurčević, i Šepalić, koji je u prvom redu, i profesor Tomac, njega sam vidio da je u drugom redu. Tu je Olović. Sam Hodak je toliko puno puta komentirao dnevna događanja na pozive s raznih portala i novina, da bi vjerojatno posebnu knjigu mogao objaviti samo s tim svojim komentarima. Nije znao šta ću ja govoriti, a najavio mi novu knjigu. Ali vratimo se njegovim kolumnama u ovoj knjizi. Moram priznati da mi svaki ponedjeljak počinje s Hodakom, to je s njegovom kolumnom na portalu. Sigurno se još sjeća kako sam na jednom ponedjeljka u panici zvao, jer njegove kolumne nije bilo do 11 sati. Očiti pokazatelj teške ovisnosti, zar ne? Siguran sam da i mnogim od vas njegove kolumne znače tako puno, pa ću ovdje pročitati jedan komentar s portala narod.hr, dan povodom izlaska ove knjige, citiram. Zaista je gospodin Hodak u vrijeme najveće komunjarske objesti od 2011. do 2014. bio nelen na dušu hrvatsku radnju.
Upravo tako, svaki ponedeljak, hop, na kolumnu, pa se malo nasmiješ, pa usprkos njihovoj sili i vladavini osjetiš i vidiš da su toliko šupi, bijedni, da ti je jasno da će se sve raspršiti kao mjehurice. Zapravo ovaj komentar pokazuje kako je Godak popunio jedan važan vid otpora silnicima koji nas često dovode do uvjerenja kako smo nemoćni i što učiniti za boljitak naše domovine, za naš ponos i dostojanstvo. A da je poruka, ironija, vic i sarkazam itekako ubojito sredstvo za to, to je valjda svima jasno. Nažalost, moj dojam je da u Hrvatskoj malo ljudi to zna. Ispričat ću vam jedno moje iskustvo u vezi s tim. U vrijeme kada se predsjednika Tuđmana napadalo da je s Miloševićem u Karađorđevom dijelio Bosnu i Hercegovinu, nastala je moja priča koja se zove Dobar čovjek slovo. Naime, kada bi neko napao predsjednika zbog te navodne podjele, odgovorio bih. Znači, vi tvrdite da je Slobodan Milošević dobar čovjek. Nisam to rekao, odgovorio. A to je istovjetno tvrdnjom o podjeli Bosni i Hercegovine. I očito razgovor o Tuđman Milošević doživljavate ovako. Kaže Slobod Franj. Znaš Franj, mi ti imamo 2000 aviona, 3000 tenkova, 2000 teških topova i nabraja Slobodan šta smo mi. A vi ovdje imate na dva kamiona Kalašnikova koji ste nedavno prošvercali preko Mađarske, nekoliko stotina minobacača, imate i ono grozno oklopno vozilo iz Splita, sjećate ga se? Ali Franj, bre, ja sam ti bre dobar čovjek. Evo, pola Bosne, tebi pola. Učinak je bio razvoran, pa sam to pokušao i objaviti u Hrvatskom slovu. Tada sam nešto uspio objaviti u Hrvatskom slovu i nisam uspio. Prvi put sam objavio tu priču spremnosti u Sidniju 1999. a u Hrvatskoj tek 2000. nekoliko puta od tada samo u Hrvatskom slovu. Naravno, objavio sam ih na drugim mjestima. S pojavom tekstova Zvonimira Hodaka je popunjena, znači, jedna velika priznana u hrvatskoj publicistici, ali i na nezgodan način. Moram da malo kritizirati. On je doslovno popunio tu prazninu, jer se sada niko neće tako lako usuditi, upustiti u takvu vrstu pisanja, svjestan da će ga uspoređivati s Hodakom. A to ne bi niko poželio da ne. Ovim predstavljanjem svoje knjige, Hodak je, vjerovali ne, pokazao i svoju racionalnost. Vi vidite nas trojicu ovdje predstavljača, a on je zamislio naš četvoricu. Naime, Hodak zna da je u svojim tekstima, da ja u svojim tekstima volim citirati još jednom stranom hrvatskog kolumnistu, također ovdje večeras nazočnom, gospodina Marka Ljubića, i evo igrom slučaja, Marko Ljubić je objavio sjajan prikaz ove knjige, naslov je sa Zvonimirom Hodakom putevima lijeve naše, na portalu narod.hr. Evo nekoliko misli gospodina Ljubića. Njegova knjiga kolumni je knjiga pripovjetki snažnih, netipičnih, utoliko važnih pripovjetki koje, kako su godinama opalile svaki radni tjedan ranojutarnjim čitanjem i relaksacijom mnogima, a mnogima i gorkom, mukom i nevoljom, ovisno o tome kako će se tko u tome prepoznavao i snalazio, ovisno i o intelektualnim mogućnostima projekcije tako običnih poruka na svoju svakodnevnicu. Zapravo danas u njegovoj knjizi Lijevom našom nude sustavni pristup i nužno nameću čitav niz pitanja svakome od nas. Ko hoće, zna i zna naravno. Hodak, takav jest, na taj način je otišao i od ponedeljka, pretvarajući ga u cijeli tjedan, svakome tko uživa u njegovim rečenicama, pristupovima, ironiji, vicu i sarkazmu. Pa malo dalje nastavlja. On refleksom sjajnog intelektualca ne pridaje gotovo nimalo značaja svakodnevnim prolaznicima u politici, tipovima s margina pristupnog društva i koliko toliko pristupnih vrednota. Tu i tamo će čisto da u svojim kronikama prethodnog vremena ostavi jasan znak ili uporište o realnom vremenskom trenutku, spomenuti nesretnike, naročito progresivce iza kojih stupaju trupe Antifa u javnosti i po zagrebačkim ulicama.
iz priče u priču, iz kolumnu u kolumnu, Hotak nasilnicima ponavlja da su progresivci, nadri književnicima da su književne veličine, antifa feministima da su ženstveni ističući snažnom ironijom njihove primitivne ispade i svodeći ih na karikature, a ne na žene. Polunovinarima će priznati gigantizam njihove misli i dijela, budalama će pripisati svu pamet svijeta, zadajući im nužnost pronalaženja kakve podrumine za smještaj tolikog znanja, a sebi i svojim čitateljima zapravo već pokrenutu jednostavno pristojiti ognjište do ognjičanice i grijati srca i um. Taj citat. Ljubić, slično Jučeviću, posebno komentira Hodakov pojam Žigina dinastije. Naime, Jučević u svom predlogu kaže kako ga Hodak često koristi kao naziv moćnog društvenog sloja, koji je fatalistički zarobljenik jednoumne i komunističke paradigme, sadržajnije i jasnije od svih opisa i nabrajanja koje za istu skupinu koriste dva stvara. Kaj se tako? Mene posebno obratuje kad Hodak piše o zečenju iz jednostavnog razloga što ja često parafraziram poznatu Miloševićevu izjavu od 14. kolovoza 1995. Dakle, tjedan dana posle Oluje, ta njegova izjava, napisao sam i knjigu s naslovom Hrvatski genocid napravljen iz Zečeva od Srba. Prije kazala stavio sam Hodakove riječi, pod naslovom Domovinski rat, citiram Hodaka. Fašisti te napadu, okupiraju, razore, poubijaju mnoštvo ljudi, a kad od njih napokon učiniš Zečeve, onda te proglase fašisti. Uz ovo spomenimo da su za današnju srpsku vlast bivši predsjednik Srbije Boris Tadić kaže da vodi matijalističku pa i nacističku politiku. Kaže mi kolega kako su ga Tadićeve riječi podsjetili na moje, dakle, Hodakove tvrdnje i Hodakove tvrdnje, ja očito često puta nisam isto to i Hodake, i mi se ono malo pohvaliti. Još 1987. godine bio sam šokiran koliko ljudi u Hrvatskoj nisu bili svjesni rastuće fašizma u Srbiji. Ni pred rat mnogi nisu bili svjesni. Tako sam u to vrijeme na jednoj tribini o Hrvatima u drugim republikama tadašnje države u Hicu bio iznenađen velikim pljeskom prepune dvorane predstavnika u Hrvati i Sloveniji koji uvjeravao naše janjece da trebaju ostati živjeti na svojim bogništvima u takvoj Srbiji. Rekao sam da ću polemizirati s njihovim pjesmom. Citiram samog sebe. Zamislite da su sada 30. godine i da smo mi Židovi u Njemačkoj. Istim riječima kolega vas uvjerava da ostanete živjeti ovdje. Što mislite koliko će vas za 10 godina biti živjeti? Samo je jedan od nazvačih pekome gradovana udario dvanom od lan, dva puta i potom tajac. A danas mi u Hrvatskoj vidimo da su se fašističkom agresoru takvim optužbama pridružili hrvatski ljevičari. Nedavno je Hodak i njih uključio gornju definiciju poručivši. Oluja će vas pratiti do kraja života u vašim zečjim dušama. Istina, mnogo ranije je Hodak ukazao na fašistički karakter tzv. Hrvatskih antifašista, navodeći riječi Winstona Churchilla. Fašisti će u budućnosti sebe nazivati antifašistima. Zapravo nije ni važno ili Churchill autor ovih riječi ili nije. One doista sjajno opisaju tzv. Hrvatske antifašiste koji su otvoreno ili prikriveno bili uz velikosrpsku fašističku agresiju u Hrvatsku, pa čih Oluja, doista pratiti do kraja njihovih života u njihovim zečnim dušama, da ne. Zanimljivo je da sam i u ponedjeljak čekao na hodoku u Kolumbu. Valja zbog izbora, opet je nekdo peljene sati se pojavila, dakle vidite, volim vaditi mast ponedjeljkom, pa ću ga samo citirati šta je rekao izborima. Izbori su prošli, za HDZ dobro, za ljevicu loše, a za duboko podijeljenu Hrvatsku još lošije. Čini mi se da nam ovo samo najavljuje kako ćemo i tekako i u buduće čekati na njegove kolumne bez obzira što nam se smiješi Europska Hrvatska. Ili upravo zbog toga.
Sjetimo se riječi više praktičkog vojnog biskupa Mišela Njegova na međunarodnom vojnom kod Čašću Lugu, kad je rekao da se divi nama Hrvatima jer imamo nešto što sve više nestaje, imamo vrijednosti koje se u Europi gube, a bez kojih ona ne može živjeti. Čini mi se da će nam Zvonimir Hodak i u buduće pisati s nostalgijom o Hrvatskoj Hrvatskoj. Na radost svih nas. Poštovane gospođe i poštovana gospodo, pridružujem se pozdravima sa dobro večer i isto tako zahvaljujem što ste u ovolikom broju došli predstavljati na predstavljanje prve knjige hrvatskog književnika Zvonimira Hodaka. Znam da vam neobično zvuči da kažem hrvatskog književnika Zvonimira Hodaka, nešto o tome sam napisao u predgovoru i neću se ponavljati jer očekujem da ćete to pročitati. Ja ću na tragu toga pokušati u nekoliko slika naznačiti kako bi trebalo razumijevati i čitati Zvonimira Hodaka. Jedna slika se odnosi na njega kao osobu koja je simbolična i poistovjetiva sa puno života nas koji živimo u Hrvatskoj. Većina nas ovdje u dvorani Zvonimira Hodaka desetljećima poznaje najprije kao profesionalca odvjetnika, mnoge je ovdje i zastupao i to je bio nekakav doživljaj i to se konzerviralo, Zvonimir Hodak je odjednik. Imao sam čast biti i svjedok kada je on postao hrvatski književnik, evo matematičar i krivo broje, nije prije 5 nego prije 6 godina, kada se pojavio portal Dnevno, tada je on postao prvi kolumnist. Ja sam postao, mislim, drugi ili treći i kad mi je priopćio vijest kada je on postao kolumnist, ja sam mislio da je to još jedna od njegovih šala kakvih je prepun njegov život, jer praktično nikada, kao što i sam priznaje, nije napisao nijedan tekst, pa je, a to stoji u predgovoru, dakle, sam se hvali s time da su mu učitelji, mislim učiteljice u osnovnoj školi govorili da je nepismen, jer da nije pismen, ali da je usmen. I tamo ga nije poznaje, a tekstovi koje je pisao bili su glavno političke odjetničke naravi. To se pretvorio u jednu, naravno, stereotipiju sa takvim iskustvom desetljećima, bilo koji proces od zastupanja Franje Tuđmana do hrvatskih generala i drugih vrsta se ipak pretvorio u nekakvu pravnu mehaniku. Međutim, kako su životi prepunja, pogotovo u Hrvatskoj iznenađenja, tako se dogodilo i to iznenađenje da se pojavio književnik Zvonimir Hodak, gdje se to može doživljavati na jedan šaljiv način, dakle to je jedna vrsta satire, društvene, aktualne satire, i satira je lagana na prvi pogled, međutim satira je iznimno duboka i simbolična, osim tele pršavosti koja se privuče stilski i drugačije, i tu je ta književnička vrijednost, međutim ona privlači još više sadržaja, i oko toga će siguran sam biti u budućnosti od raznih teoretičara književnosti, ali i sociologa, obzirom na specifične termine od kojih ovaj Žikina dinastija zaista sadržajnije, slikovitije na temelju njegovih tekstova, jest pojam koji može označiti jednu vrlo složenu društvenu tranzicijsku skupinu, rentijera te tranzicije itd. Dakle, kad kažete Žikina dinastija, to bi se moglo zaista premjestiti u znanost, jer drugačije potrebno puno prostora da biste opisalo o tome o kojem se to sloju interesnom, vrlo heterogenom radi u Hrvatskoj. Dakle, kad gledamo život Zvonimira Hodaka, kad smo svi konzervirali tu misao i doživljaj koji ga poznaju, koji su to pratili preko medija, pogotovo oni koji ga poznaju osobno, dakle, svašta ste mogli pretpostaviti da će on raditi u životu, mislim da znate mnogi ovdje njegovi športski život i društveni itd. A da vam je neko rekao, uključujući mene koji ga znam desetljećima i družimo se intenzivno i športski i drugačije, pa kao kad mi je priopćio će pisat kolumnu, kaže, mislio sam da je to još jedna od njegovih šala koja će se još pokazati ovaj narednih tjedana kao nekakav vic motiviran dvoznačinju. Međutim, u proteklih 6 godina nije bilo tjedna, a da se njegova kolumna nije pojavila i bilo bi sa stručnog motrišta zanimljivo i možda će opet nekakvi budući analitičari uspoređivati njegove kolumne
pa onda otići u medije što se taj tjedan događalo u Hrvatskoj, pa ćete vidjeti kolika je tu satirička, književnička refleksija, ali koja je, dakle, maštovita stilski književnički, ali ona faktografski zapravo govori o svemu i kritički što se događa u Hrvatskoj i detektira neke stvari koje možda neki drugi izbjegavaju, neće, a koji su zaduženi da bi to mogli opisati i da bi nam bilo lakše se snalaziti u hrvatskoj stvarnosti. Budući je takav život tipičan u Hrvatskoj, dakle, prepun iznenađenja, neočekivanih obrata kao i u ovom slučaju, isto tako kad gledamo nacionalnu povijest, mnogo djela stoljeća 7. Tada bismo pomrli od gladi, ja tek zapravo počeo pričati, ali dovoljno je ovo što većina ovdje u dvorani može svjedočiti, koliko je iznenađenje bilo 1991. te herojske godine hrvatske povijesti, kad su nas odgajali, učili i utisnili tu sliku, jer, kao odvjetniku, a ovdje u Hrvatskoj kao društvu koje nema nikakvih izgleda na svoju subjektivnost, samostalnost, nevezano na ideologije, ali dakle nekakva vrsta suverenosti da odlučujete vlasti toj sudbini, bez obzira u kojem ideološkom kontekstu. I uvriježilo se nakon mišljenje da Hrvati ne mogu biti da imati državu jer su mali, jer su nikakvi, zapravo ne mogu imati državu niti biti samostalni. Kad se radilo pogotovo onome što najopakije i u smislu branjenja te države i nekakve suverenosti, dakle to je ta vojna dimenzija, onda je dakle Hrvati nisu za vojnike, svi drugi jesu, dakle i to je jedan od razloga zašto mi ne možemo imati svoju pušku na svome ramenu, a pogotovo onda je svoju lisnicu u svome džepu. Dakle, to je postala nekakva simbolika koju smo svi vjerovali, a s druge strane 90. i početkom 91. sve stručne procjene, objektivne, meritorne u svijetu i ovdje, obzirom na odnos snaga gdje je neprijatelj imao sve oružje, kapacitete, političke, diplomatske, dakle instrumente, a s druge strane mi doslovno nismo imali ništa, uključujući još uvijek neotkriveni, obrađeni i prešućeni ključni fenomen, zbog kojih je bilo puno mrtvih, razrušenih objekata itd. A to je oružje teritorijalne obrane, dakle i ono što smo imali bilo je otuđeno od strane naših predstavnika. No i ta tema će se znanstveno uobličiti u dogledno vrijeme. Dakle, bilo je golemo iznenađenje te herojske 91. kad su ljudi, mladi, koji su nekako refleksno, spontano u sebi otkrili vojnike, heroje, ratnike, iako su ih odgajali da oni zato nisu i postavljali mnoge društvene odnose i djelatnosti u Hrvatskoj, da su na neki način zaista vidjeli kako to nisu. I na jedan put, jel, iz nekih dubina, još uvijek neobjašnjenih, pojavio se taj herojski duh, jel, i Hrvatska se, zahvaljujući, jel, tom herojstvu, dragovoljstvu, samopozvanosti, obranila u nemogućim uvjetima. I cijeli niz daljnjih iznenađenja koji se događa u Hrvatskoj, pozitivnih i negativnih, uključujući da čak obzirom kad analizirate što nam se sve događa i koliko pustimo sa strane vanjske interese, uobičajne, legitimne, kolonizatorske, bez obzira na stoljeća, dakle koliko razaranja se događa kroz naše institucije, državne i društvene koje mi plaćamo, onda zapravo moramo biti sretni i zadovoljni što imamo, i ovo što imamo danas u Hrvatskoj, kad vidite kolika je to silina, nezadrživost, neprijateljskog, ili kako mi u Hrvatskom nacionalno-etičkom sudištu kažemo, veleizdajničko djelovanje, u kapitalnim našim društvenim i državnim institucijama koje naravno mi plaćamo, kako se to kaže, kao porezni obveznici. Dakle, možemo iznenađenje radivanja Zvonimira Hodaka kao književnika uspoređivati sa iznenađenjem pojave i obrane Hrvatske države, te herojske 91. godine i tu se možemo sa puno individualnih iskustava, introspekcija ili poznanstava nekih ljudi koji su tu bili kapitalni heroji, a danas su ratni zločinci i su prešućeni. Možemo uspoređivati sa ovim, dakle, iznenađenjem pojavljivanja jednog iskusnog, zrelog, preiskusnog voditnika da se pojavljuje kao zaista hrvatski književnik, dakle, po stilu, konstrukciji, fabuli, kako god hoćete, jer sa ovom dodanom vrijednosti koja nije uobičajena, ako se sjetite samo osnovno školskih znanja iz povijesti, ali Šenovina vremena, i kad čitate Šenov, dakle, neke aspekte hrvatske povijesti događaja možda možete bolje plastičnije doživjeti i objektivnije nego što ih možete iz znanstvenih djela koja o njima govore. Tako i ove neke, dakle, socijalne stvari i procese koje se događaju u hrvatskom društvu može se bolje
detektirati to faktografski, dakle imenima, prezimenima i događajima, razumijeti, nego kad idete i čitate, dakle, izvore, medije, dokumente iz toga vremena što se događalo. Biće vam puno jasnije, dakle, iako to satirički oblik, iz Zvonkovih kolumni. Jer to je isto tako posebna vrijednost. I treća slika koja spaja te dvije, jer može se početi od neke svjetske razine koja je primjenjiva na našu tešku situaciju. Naime, pojavom Einsteina, jer kao jednog čovjeka koji je obilježio ne samo 20. stoljeće, nego civilizacijske razmjere, nekakvi kasni analitičari u raznim govorenjima, analizama o njemu, zašto, kako se pojavio i tako dalje, neko je postavio jedno pitanje koje puno toga objašnjava, a danas se to može i statistički dokazati, koje je rečeno, gdje je Einstein i genije, zaista je obilježio zapadnu civilizaciju, a time i svijet, ali zapravo je pitanje koliko svaki dan u Indiji umire Einstein, koji su zapravo umrli kao nepismeni ljudi. Netko pametan je očito to rekao, i danas gledamo recimo informatiku kao jednu od temeljnih znanosti koje obilježavaju sve ove revolucije tehnološke i znanstvene koje se događaju svakog dana. Dakle, Indijci pripadaju, dakle, statistički među najuspješnije informatičare. Dakle, to je jedna slika koja hoće reći i ovo pitanje, dakle, obzirom na okolnosti u kojima su kolonijalima živjeli Indijci, a oni su na neki način simbolika uopće cijelo kolonijalnog svijeta, i kad proučite kolonijalizam u Indiji, možete razumjeti sve što se događa svuda u svijetu u kolonijalnom smislu, uključujući ovo što se događa danas u Hrvatskoj, samo drugim sredstvima, ali istom metodologijom. Tako, dakle, da na kraju se postavlja pitanje ovog, dakle, kako to da se Zvonimir Hodak, i ja nešto o tome detaljnije i na drugi način raspravljam u knjizi u predgovoru, dakle, kako to je da se Zvonimir Hodak pojavio, dakle, u svojoj visokoj, zreloj dobi, kao izniman, jel, književnik sa svim ovim konotacijama, dakle, da govori zapravo o realnom životu. I tu dolazimo do svih pitanja naših, jel, kao što je to u Indiji, dakle, zašto se Zvonimir Hodak nije prije 50, 60 ili 70 godina počeo razvijati kao književnik? I kad uđemo u njegovu sudbinu i zašto to nije, želimo dati nekakav sustavni odgovor, dakle, nije slučajno, jel, da je on se sasvim slučajno, jel, pojavio kao književnik, gdje je potpuno poništio svoju sjajnu, rekao bih, odvjetničku karijeru i tvrdim kao povjesničar, da u nekih 100-200 godina, kad se bude spominjao Zvonimir Hodak, iako je iznimno uspješan odvjetnik, on neće ući hrvatsku povijest u nekom daljnju, po simbolici, po tome što je bio odvjetnik, što je branio generale, što je branio Franju Tuđmana, nego će ući povijest kao hrvatski književnik, satiričar koji je sjajno detektirao sve što se događa u Hrvatskoj i parirao cijeloj industriji umjetnih satiričara koji proizvodi sustav, Tomić i sve ostale koje on, dakle, Žitina dinastija koja proizvodi i koja, dakle, izumljuje hrvatsku javnost, ali to je sve industrija i dovoljeno je jedan Hodak, dakle, spontani Hodak, da ih sve poništi i niko s njim zapravo ne ulazi u tu satiričku raspravu. Hoću reći, jer da čitate i zabavljate se, ali razmišljate o tome kako to je, zašto se Hodak tako kasno pojavio, dakle, ili kad gledamo mnoge druge Einsteine, dakle, u prirodnim znanostima, u ovim društvenim aspektima, umjetničkim, kreativnim aspektima, koji se ne mogu realizirati u Hrvatskoj, dakle, odgovor je kao u Indiji. Dakle, na zapadu je postojao jedan Einstein, koji je proizveden, prepoznat u ranoj mladosti, u njega je ulagano, kao što i danas, ili u ranijim desetljećima i stoljećima, u razvijenom takozvanom zapadnom svijetu imali ste sustav koji je rano prepoznavao određene talente, darove i tako dalje, sposobnosti, i onda je u njih ulagao, razvio da bi to društvo koristilo na dobrobit, dakle, te talente ili kreativnost nekakvih svojih stanovnika. Istovremeno, postoje sustav u Indiji koji je dnevno ubio možda 1000 Einsteina. Tako i u Hrvatskoj, zapravo odgovor na to zašto se Hodak pojavio tako kasno, dakle, možemo razmišljati o tome da to simbolički označava da mnogi i živući, ali i prethodnici naših naraštaja nisu se uspjeli realizirati onako i osobno i svojim životima, profesionalno i tako dalje, a istovremeno dobrobit našeg hrvatskog društva, jer
ste imali komunizacijske uvjete u vlastitom društvu, jer tu negdje kad čitate Vodaka, zabavljajte se, ali i promišljajte o ovim nekim aspektima i proširujte ih da bismo se suočili sa hrvatskom stvarnošću i da bismo je mogli tek tada kad se s njom suočimo, kad je spoznamo, kad je razumijemo, onda ćemo je tek moći početi mijenjati. Evo, tu sam ja svog dragog prijatelja Vodaka doživio, jer iznenadio i mene kao i sve nas, ali ovo što govorim, dakle govorim ne kao njegov prijatelj, pa čak i on je sam iznenađen, pa u posjeti te svoje knjige kad izašla, meni piše, jel, dragom, jel, Juri, jel, to je meni nadimak, zbog nabrijanog predgovora koji sam o njemu napisao. I isto mi tako, kad se vidimo, neće kao ja stojava i nekom je rekao u kancelari drugdje, kako je, jel, sam ga ja tu ishvalio, preko svake mjere, međutim, vjerujte, ja vam to najsrednije sada priznajem i njemu, jer nisam ga uopće htio i s njim nema smisla ići u raspravu, jel, da će ovdje to, neće uspjeti, jel, da ga uvjeri, što su drugi, ali evo sad ovdje javno, jel, sa punom odgovornošću tvrdim da ja nisam uopće nabrijao taj predgovor i taj predgovor je krajnje ozbiljan i govori, dakle, na jedan širi način, evo ovdje što sam vam ja ovdje pokušao naznačiti, kako treba doživljavati i razumijevati Vodaka, ako želimo da on bude taj Einstein koji će pridonijeti svima nama da promijenimo našu surovu stranost, stvarnost, uspješnu budućnost. Evo, s tom porukom ja vam zahvaljujem na pozornosti. Predsjednik Republike Hrvatske,
obavijestio je svoje birače da ne ide na utakmice zbog visokog rizika od nacionalizma, rasizma i izgreda. Naravno, u pravu je kad je u pitanju ustašoidni Zagreb. U Beograd bi išao, ali do tamo je daleko. Evo, kolega Nikolić, poznat po livskom nadimku Toma Grobar, bio je na utakmici između Srbije i Albanije. Sve je bilo na idiličnoj športskoj razini. Objektivni navijači, kao na misnom slavlju, pjevali su narodne pjesme kao što su Ubi Hrvata da Šiptar nema braka. Kad su igrali Srbija i Hrvatska u Beogradu, zahvaljujući slobodarskoj atmosferi, palile su se hrvatske zastave. Neki obrazovaniji palili su i Krležine zastave, znajući da je Krležina bio žestok ustaša. Ne želeći nikoga povrijediti, bezazleni navijači razbili su tom prilikom i ogromni transparent s napisom Vukovar, naravno na ćirilici, pismu koje spaja narod. U ovom slučaju, vukovarski narod sa Srbijom. Sve to mirno i sa plažem gledao tadašnji ministar prosvjete Željko Jovanović. On je nakon utakmice žestoko protestirao protiv paljenja zastava, ali kako je bio nepopularan kod novinarskog svijeta, osobito u EPH-u, nitko nije htio objaviti ni retka od njegova protesta. I sad on spravo prebacuje Joe Šimuniću desničarsko popovanje, jer se pravi da nije pročitao njegov protest protiv divljanja na Marakani. Taj protest desničarski novinari nisu htjeli objaviti. Međutim, ja se čudim našim ognjištarima, Davoru Butkoviću, Jeleni Lovrić, Anti Tomiću, Miljenku Jergoviću, Jurici Pavićiću, Branimiru Pofuku i njihovoj autocenzuri, zbog koje krik protesta Željka Jovanovića nije izašao u ustašoidnom Jutarnjem, Slobodnoj Dalmaciji i ovom listu. Vjerujući u članak 38 Ustava Republike Hrvatske, naivni Šimunić uzburkao je hrvatsku baru s puno krokodila. Novinar Tomo Ničota misli da Šimunić ima pravo javno izražavati svoje stavove, ali ne, dok je aktivni nogometaš. Kad ovako javno proziva predsjednika Republike Hrvatske, onda je očito da loptu previše udara glavom, pa mu je to ostavilo neke trage. Uostalom i sam predsjednik očitao mu je bukvicu i odgovorio onako predsjednički. Mislim da gospodin Šimunić ne čita novine i ne gleda televiziju, pa zato postavlja takva pitanja. Ali podsjetit ću, šteta koju je učinio Hrvatskoj kao državi, našem nogometu, reprezentaciji, onim sramnim ponašanjem na stadionu, je nenadoknadiva. I ne znam otkud uopće hrabrosti da se javlja po tom pitanju. Pametno, dosta. Šimunić je u euforiji zbog važne pobjede vikao za dom, a navijači odgovarali spremno. Drugovi iz udruge Fare i navijači iz Žikine dinastije odmah obavijestiše UEFA-u i Šimunić je jedva spasio živu glavu. Stvarno su se sramotne stvari dešavale te večeri u Maksimiru. Međutim, ni predsjednik, ni Jovanović nisu ništa čudno primijetili ovih dana u Beogradu, gdje su dostojanstveni grobari i delije dali do znanja da bi opet malo klali Hrvate. Pa su onako u šali stolicama napali albanske nogometaše, jer je albanski vezni igrač s tribina pustio dron s albanskom zastavom da dekoncentriše domaće fudbalere. Utakmicu je prekinuo 12. domaći igrač, sudac koji se pravio Englez. Uspješno. Drugi dan počeše po slobodarskoj Srbiji letjeti u zrak pekare u vlasništvu Albanaca. U Novom Sadu vlasnik pekare je i ubijen, ali zabunom. Bio je Makedonac. Zamislite da netko u Maksimiru pusti dron sa zastavom Velike Srbije. Koja bi gužva nastala? Osobito pri izlasku sa stadiona kad se svi žele dokopati prvog kafića i legendarne žuje. Predsjednik je u svom istupu zaboravio
neobrazovanog Šimunića podučiti kako ne raditi štetu lijepoj našoj i kako je međunarodno afirmirati, recimo, tijekom utakmica u inozemstvu, stalno ukazivati na ustašku zmiju koja gmiže Hrvatskom, pa u susjedstvu naglašavati da je Hrvatska dijelila BH i to loše. Puno je bolje da drugi dijele Hrvatsku. Primjera koliko hoćeš, od Vukovarskih Hada, Svete Gere, Prevlake i da ne nabrajamo previše. Nakon akcije Dajmo da čuju, valja hitno organizirati akciju Dajmo da šute, te pozvati Josipovića, Jovanovića, Pupovca, Šeksa, Dejana Jovića, Vesnu Pusić i Jadranku Kosor da u njoj sudjeluju. Profesorica Mirjana Kasapović, ustavopravna stručnjakinja, odlučila se konačno obračunati s profesorom ustavnog prava, doktorom Robertom Podolnjakom. Ona ima jake reference. Ona je i kuma aktualnog predsjednika Republike Hrvatske. Ona dobronamjerno podučava nesretnog profesora s pravnog fakulteta nekim osnovnim postulatima koje manje više zna svaka kumica s Dolca. On ne uvažava povijesni politički kontekst u kojem se razvila ekstenzivna referendumska praksa. Ovakvim čvrstim i logičnim stavovima ona je Podolnjaka dovela do zida i uvjerila ga. Ali on joj i dalje ne vjeruje. Glavna zamjerka predsjednikove kume nesretnom Podolnjaku jest činjenica da on u nekoj ranijoj polemici nije citirao sve, baš sve, što je ona svojedobno napisala o ustavno-pravnom problemu izravne narodne volje, referendum. I ja mislim da je profesor Podolnjak bio krajnje neoprezan. Opreza radi trebao je Večernjaku, u kojem se polemika i vodila, prepisati sve knjige koje je Kasapović objavila i zahtijevati da se objavi posebno tvrdo ukoričeno izdanje kako bi čitateljima napokon bilo jasno koliko je pravni fakultet zaostao za elitnim crvenim fakultetom poznatim pod imenom Fakultet političkih znanosti. Nadam se da će profesor Podolnjak u buduće biti malo oprezniji i s promjenom izbornog zakona. Vjerojatno će se Radimirov u akademskoj zajednici složiti s Mirjanom Kasapović da je najbolje vratiti se na davno afirmirani sustav iz 1945. s gubenim kulicama i dvijema kutijama. Na jednom je pisao Savez komunista Jugoslavije, a na drugoj ništa. Ako je netko zabavno ubacio kuglicu ništa, onda je i sam ubrzo postao ništa. Oskar Wilde napisao je: crvena ruža nije sebična, što želi biti crvena ruža, ali bi grozna sebičnost bila tražiti od svega drugog cvijeća da bude crvena. Zadivio me Anto Nobilo. Nedavno se hrabro isprstio pred njemačkim sudom i odbrusio popu pop i bobu bob. Zamislite, bivši fašisti naumili suditi sadašnjim antifašistima. E nećeš, razbojniče, počeo je Nobilo. Njegov žestoki, superioran nastup iznenadio je suca koji se pred svima počeo tresti od smijeha. Sudac mu je umiljato objasnio da prodaje maglu. Zašto? Pa on je samo pokušao objasniti neukim sucima da su Hrvati morali likvidirati neprijateljsku emigraciju, jer je emigracija namjeravala stavljati eksploziv njemačkim turistima pod Luftmagraze na jugoslavenskom Jadranu. Kako su ih pri tom zločinačkom cilju pomagale njemačke tajne službe, treba za terorizam suditi Njemačku, a Perkovića osloboditi. Zanimljiva teorija. Ta teorija ima samo jednu dobru stranu. Obrana je zadobila iskrene simpatije sudskog vijeća, što Perkoviću sigurno će puno pomoći.
Obrana je predložila da se osumnjičenik za ubojstvo vatrenim oružjem pusti na slobodu i da se sa slobode brani istim oružjem. Čiji sam i sam član. Pojedinačno vas ne mogu sve pozdravljati, pa čak ni Čiru Blaževića. Spomenuo sam ga zato jer je relativno nepoznat, pa da možda znate. Zato imam čast što je ovdje. Moram krenuti od početka. Čovjek se zove Mladen Prenc. Došao je do jedne žalbe koje sam napisao na Vrhovni sud u predmetu generala Zagorca. Pročitao je tu žalbu, došao k meni ured, predstavio se, rekao, gledajte, ja sam čitao vašu žalbu, to je izvanredna žalba. To ste tako fenomenalno napisali da ja mislim da vi morate pisati za moj portal, on je bio glavni urednik dnevno.hr. Ja sam odmah povjerovao da je ta žalba zaista fenomenalna. Bio sam uvjeren, evo ga, napokon sam napisao jednu dobru žalbu na Vrhovni sud Hrvatske. Usput rečeno, ta žalba je bila odbijena za 5 minuta. Srezali su je na komadiće, sažvakali, bacili u koš i Zagorcu je potvrđeno 7 godina koliko je dobio u prvom stupu. Ali Prenc me uvjerio, ja sam uvjerovao, malo smo pregovarali, on imao ideju da ja pišem svoje sudske slučaje, predmete, svoje obrane. Ja sam rekao da sam ja negdje u duši homo politikus, da se ja malo bavio politikom. Ja rekao, ma znate, imamo dosta ljudi u dnevno.hr koji piše politiku, vidite, ali ovako sa suda, ja sam rekao, nećemo se složiti. I kad je došao sljedeći puta, složili smo se, ja sam počeo to pisat. Nakon prve kolumne je došao opet k meni i rekao, veli, izvanredna vam je prva kolumna. Ja sam još jednom pročitao, rekao sam, Bože, što taj laže, to je i stilski, i što se tiče sintakse, i svega drugog, bila jedna katastrofa. Kasnije moje kolumne uzela u svoju ruku moja cenzorica, moja supruga, lijepa Mita Skodar. Prvo smo se nateravali. Mjesecima je trajalo, pa tu negdje zarez, ovdje ide zarez, pa ovo, pa lijevo, desno. Podsjetila me na moju profesoricu Džamulju iz gimnazije, ne iz pučke škole, kao što je rekao profesor Lučević, koja je rekla, odak, ti nisi pismen, ali si usmen. Ali s vremenom na vrijeme, te kolumne su dobile svoj jedan pristojan, građansko-liberalni izgled. Ali su postale i jedno mjesto gdje je moja supruga pokazala jedan izvanredan talijanac za cenzuru. Ovdje vrijeđaš ljude, ovdje će te ljudi tužit. Ovaj čovjek je u stvari jako dobar, o njemu pišeš loše. To sam ti izbacila, to ne možeš. Ali dobro, u krajnjoj liniji, u sve te cenzorske zahvate, to se uhvatilo i vidim po vama i po posjetu da se to čita, a to je najvažnije. I sad malo u ozbiljnom tonu. Razlog
je ova naša Hrvatska. To je tragična zemlja, prelijepa, ali u stvari tragična. Hrvatska koja u svojoj povijesti nikoga nije napala, ničija teritorija nije osvojila, nije nikada respektirala, recimo da tvrdi da je Niš staro hrvatsko mjesto, gdje ima hrvatskih grobova i tako dalje, i tako dalje. Okružena susjedima koji svi nešto traže. Gospođa Helena je iz Slovenije, ona vrlo dobro zna da je piranski zajed slovenski, čipav. Uvijek bio. U Bosni smatraju da je Neum stari turski grad, Ploče također. O Srbima nećemo ni govoriti. O Srbiji bolje da ne govorimo, oni imaju svoju granicu, Karlobag, Zadar, Ogulin. S tim, da su uspjeli tu granicu realizirati u Domovinskom ratu, mi bi čitavu Hrvatsku vidjeli sa krova Zagrebačke katedrale. Mađari misle da je Međugorje njihovo. Novi Zeland, koliko znam, Island ne traže ništa od Hrvatske. To su izuzetci. I ta tragična situacija u kojoj se Hrvatska nalazi, a najbolje da pogledate kartu Hrvatske pa da vidite da je tu kartu, neko bi rekao, neki kartograf radi, nije bio u trijeznom stanju. Imate između Bosne i Hercegovine i Slovenije jedan tako uski struk da bi svaka dama ovdje poželjela tako uski struk. To možete propješačiti u jednom danu bez nekog velikog napora. 45. godine Hrvatska je bila na koljenima, zna se zašto, bila je na krivoj strani, navodno na krivoj strani. Ostali smo bez Banata, ostali smo bez Boke Kotorske iz koje je moj prijatelj Josip Pečarić. Ostali smo bez Neuma, ostali smo bez puno stvari. Još nas danas uvjeravaju da je pobjedom NOB-a i Komunističke partije Jugoslavije da je Hrvatska došla do svojih teritorija koje je Pavelić poklonio 41. godine Italijanima. Nitko, ali baš nitko se nikada nije usudio napisati nešto o takozvanom Rapalskom ugovoru. 1920. godine kraljeva delegacija sa predsjednikom vlade Vlasićem i za ministrom vanjskih poslova doktorom Antom Trumbićem, koji usput rečeno ima u Splitu svoju ulicu. Poklonila je Italiji sve ono što je Mussolini 1918. u Riječkom kazalištu rekao da će tražiti od Hrvatske. Sve. Znači sve što je Pavelić navodno od 41. godine poklonio i Mussoliniju, Mussolini je dobio već 1920. još dok nije bio na vlasti. I taj tragičan slučaj da svi naši susjedi ili naše komšije, kako god hoćete, neprekidno gledaju na određene teritorije Republike Hrvatske, da je naša historiografija uvijek bila podanička, bojažljiva, strašljiva, da danas glavnu riječ o hrvatskoj povijesti vode Tvrtko Jakovina, Hrvoje Klasić, Dragan Markovina, Vjekoslav Perica, mi je na neki način bilo nadahnuće da se počnem baviti s tim temama i da počnem pisati o tome. A imao sam tu privilegiju da ja to mogu pisati, da ja mogu imenom i prezimenom navesti svakoga onoga za kojeg ja smatram da šteti hrvatskim interesima, da ne voli Hrvatsku. Jer ja u krajnjoj liniji živim od slobodničkog ureda, već skoro 50 godina. Ja nemam glavnog urednika, ja imam samo cenzora svoju suprugu, ali ne bojim se da ću izgubiti posao, da ću se naći na ulici, da ću izgubiti mjesto na fakultetu, da ću izgubiti katedru, da neću biti urednik neke rubrike, jer ja živim od onoga što je moje osnovno bazično zanimanje, to je odlično. Tako da mi često ljudi prilaze kad je čestitamo vam na hrabrosti. Ja bih čak rekao da to nije neka hrabrost. Ja sam jednostavno takoj
i formalno pravnoj i materijalnoj poziciji da si mogu dozvoliti da budem direktan, da ono što je Stiklo Šuba govorio da će reći popu, popa, bobu, bob, što nikad nije rekao, ja njih sve na lijepo citiram, navodim njihova imena i prezimena, navodim sve ono što su oni pisali. Nakon toga se koji puta sretnemo na ulici, nikad se ne pozdravljamo, ali sam primijetio da se uvijek okrenu za mnom kad prođem. Što u stvari znači da sam dobro prošao. Gospodin Jurić koji je napisao u Narod.hr recenziju u mojoj knjizi je napisao jednu odličnu stvar. Naravno da imam masu ljudi koji o meni misle jako loše, misle da sam glup. Ja o njima mislim obratno, mislim da su oni jako pametni, ali bojim se da smo oba u krivu. I oni i ja. Jurić je napisao, veli, najbolji odgovor, najbolja kritika na jednu moju kolumnu je bila otprilike ovako. Crkni ovako stari čela. Tu je bit svega. Nastojim uvijek biti utemeljen na činjenicama i na onome što je lako dostupno provjerljivo. Jednom sam napisao da su Hrvatska i Novi Zeland otprilike jednaki dimenzija, čovjek me odmah poklopio i odmah sam se ispričao. Isti čas rekao sam to kad smo učili u školi u Novom Zelandu, baš nisam taj dan bio u školi, bio sam bolestan. Ali je bit kolumne da uvijek mogu stati, pogledati nekome u oči i reći to je tako. I to je velika prednost. Ta moja navodna hrabrost nije hrabrost, nego stjecaj okolnosti da mogu, želim, smijem i hoću pisati ono što ja smatram da je istinito. Daleko od toga da smatram da sam u pravu. Ne uvijek, nego obično uvijek dođeš u određenu dilemu, u određeni rubni problem o kojem ja imam svoj stav, a svako drugi može imati drugačiji stav. Ali o bitnim stvarima, kao što sam malo prije govorio o Rapalskom ugovoru, koje je hrvatska historiografija 40-50 godina nije htjela reći ni riječi. Postoje to međunarodni ugovor, ugovor koji je vlada kralja Aleksandra potpisala sa talijanskom vladom. Taj ugovor je toliko smrdio čak i u Beogradskoj skupštini da ga skupština nije htjela ratificirati. Pa ga je 1924. godine osobno kralj ratificirao i rekao je taj ugovor je. To je primjer samo. Takvi primjera imate koliko god hoćete gdje se ljudi koji žive od državne plaće, od države, od proračuna, od budžeta, kako god hoćete, jednostavno ne usude o tome pisati i govoriti, jer bi doveli, i što je činjenica, doveli bi u pitanje svoje egzistencije. Ja ih razumijem. Moja prednost, pa sam već rekao, da se ne ponavljam, je ta što se ja nemam čega bojam. Bojim se samo svoje supruge. I to jako, a to. Da, što je normalno, mislim. Tako da je tema svih mojih kolumna, ali apsolutno svih ovih 6 godina, uvijek Hrvatska, hrvatsko prokletstvo, hrvatski jal, izdaje, najgore izdaje protiv ove zemlje su počinili Hrvati. Ne Srbi, ne Mađari, ne Talijani, ne Slovenci. Oni imaju svoje interese, što je normalno da žele svoje interese realizirati, ali najveće izdaje su počinili upravo Hrvati. Tragično je da je, ono što piše Daily Mail, da je maršal Tito u 2 godine pogubio 470.000 ljudi. Tragično je da tih 470.000 ljudi u tome su sudjelovali u 80% slučaja Hrvati. Čuvene dalmatinske udarne brigade, 2 godine nakon što je rat završio, pokazali su svoje izvanredno herojstvo da loveći, streljajući i bacajući u jame u sjeverozapadnoj Hrvatskoj i Sloveniji, Hrvati.
Takvog primjera u povijesti nema. Nema. Njemci su radili sami, znate što su radili za vrijeme Drugog svjetskog rata, ali ne Njemcima. Židovima, Slavenima i svim ostalim. I nastavili su čak od 45. do 50. godine i zaštiti same Njemci. Oni koji su naravno bili osuđeni od Nirnberškog procesa i nadalje, bili su smaknuti, dobili su doživotne robije, Karlo Šper i tako dalje, ali se nije desilo da su Njemci lovili i bez suđenja i bez bilo kakvog procesa, bez bilo kakve istrage, bez bilo kakve presude, masovno ubijali Njemce. To se nije moglo zamisliti. U Hrvatskoj je nažalost bilo tako. I na kraju, unuci i djeca tih su tih crnih godina ubijali, palili, koji su u Udu jamu bacili 3000 ljudi, živih 3000 ljudi, i onda sa 400 tona armiranog betona to sve skupa zazidali, dolaze stjecajem okolnosti opet karkaški rečeno na štih. Nema tu Čehoslovačke i odnosno Slovačke i Češke, nema tu mirne tranzicije, kod nas se mora desiti rat, da bi dobili Vukovar i istočnu Slavoniju, moramo potpisati sramotne ugovore sa generalom Klajnom, moramo donijeti zakone o oprostu, moramo gledati na našim ulicama, to znaju moji Vukovarci, najbolje ljude koji su silovali, ubijali i tako dalje, koji su danas u izvršnom dijelu vlasti, u policiji, u Vinkovcima na Vukovaru. I to je tragika. To je tragika koju ja niti sam dovoljno talentiran, niti dovoljno znam, ne mogu opisati na jedan krležijanski tragičan način. Ali mogu, ako ništa drugo, neakademijski rečeno, sprdat se s tim. Mogu izvrgnut to ruglu i mogu ukazati imenom i prezimenom na svakog od njih. Na Jugoslavene, na ovdje naše, na ljude koji su još uvijek zadovoljni Jugoslavijom, na ljude koji neprekisno po sistemu držite lopova viču ustašizacija, fašizacija, ustaška zmija i tako dalje. Uzmite samo ove zadnje izbore. Ove zadnjim izborima krajnja desnica, ona ustašoidna, ona ognjištarska, ona koja apsolutno sramoti ovu zemlju, za koju Josipović, Mesić, neki govore da je čitava Hrvatska premržena ustašama i fašizmom, nije dobila ni 1% glasova. Znači, ni 1%. 5 je bilo potrebno posto da se uđe u Sabor. Oni nisu 1% glasova uspjeli dobiti. To su te ustaše i fašiste. Da je to tako, pa barem pravo dobili jednog saborskog zastupnika. Recimo, nekakvog Nenada Stazića, ovako nešto. Ali nisu dobili ništa. Znači, to je dokaz da nas kleveću, da nas kompromitiraju i naravno neprekidno cinkaju u inozemstvu. Sve te udruge, ne vladine udruge, a to su u stvari vladine udruge, jer vlada ih financira sa teškim novcima, negdje po jednom proračunu, ne znam da li je točan, ali ga mogu reći, negdje oko 14 milijardi kuna ode na sve te udruge. Oni se bave samo jednom stvari, denunciranju Hrvatske. Pišu lijevo, desno, svi su dobro situirani, svi imaju izvrsne plaće, kod njih nema otpuštanja i tako dalje. Oni su isto omiljena tema mojih kolumna. Ne kažem da sam ni za jednu joku uspio nekoga uvjeriti da je to loše. Možda je ovaj naš ministar Hasanbegović prvi koji je shvatio, pa im je zatvorio pipu, pa je nastala katastrofa, nastalo je sve. Svi naši antife koji žive od hrvatskog fašizma, a kojeg ne.
digli su se na noge. Smeta ih za dom spremni, smeta ih bilo što, ali kuna ne smeta uopće. Kuna koja je izvorno sredstvo koje je izmislio Ante Pavelić, koje nikada u povijesti nije postojala prije 41. godine. Pavelić je mislio da je vizionar i on je rekao hrvatska kuna i nastala je hrvatska kuna koja je danas, za koju se svi bore rukama i nogama i nikome ne smeta. Ali kad kažete nešto drugo u onom periodu nesretnom od 41. do 65. godine, možete završiti u zatvoru, kao moj klijent Đo Šimunić, nije završio u zatvoru, ali bio vrlo blizu, prekšarom zatvoru. Kažem, spasila ga je činjenica da je rođen u Australiji, da je neuk, jer samo neuk čovjek može nikad za tome. Slabo obrazovan, nogometaši su inače slabo obrazovani, pa to se skupa desilo. Tako da samo da ne duljim previše, da vas ne gnjavim, vruće klime nema, imate doduše jednu lijepu mediteransku klimu pa možete u njoj uživati. Te kolumne ću pisati nadalje. Da li će biti čitane, ne znam, ali imam neki dojam da hoće. I već u ovoj zadnjoj kolumni u ponedjeljak dobio sam par naznaka od svojih čitaoca da sam sad napokon miran jer je moj HDZ došao na vlast. Moj HDZ, za njih nisam naravno glasao, zabunom, imam nekog drugog za koga sam glasao, ali moj HDZ je nažalost otišao zajedno s doktorom Franjom Tuđmanom, mojim najpoznatijim klijentom, koje sam par puta imao političke diskusije za koje zna moja supruga, koje su završile otprilike ovako, podak, pojma nemaš o pravo, ne, pojma nemaš o politici, da su svi bili u politici kao tim i nikada bi imali svoju državu. Ovaj HDZ nije taj HDZ, nije taj ratni HDZ koji je u 4 godine iz ničega stvorio sve, ali još uvijek je bolja varijanta nego da mi je Stipe Mesić postao ministar kulture. Ili da je Bojan Glavašević postao ministar obrane. Pa nekako sa vjerom da će se ipak nešto mijenjati u ovoj državi, da će biti bolje, to je za mene kao komunistu lošije. Što lošije, to bolje za mene, ali ja sam spreman prihvatiti tu činjenicu da ćemo napokon krenuti malo gore, da će biti bolje i da Hrvati neće masovno odlaziti u druge zemlje, nego da će i u mojoj Lici, gdje je sve prazno, u mojim Plitvičkim jezerima, u zaselku u kojem sam ja rođen, živi jedna stara žena. Bilo je 100 ljudi koji je tu živio. Stara žena za koju čekamo kad umre, onda čekamo provale u moju rodnu kuću i u sve druge kuće. I to je tragedija. Pa se nadam da bi sa ovom novom vlašću, koja bi trebala biti malo stabilnija, dugotrajnija, stvari se trebale popravljati, tako da moj zločesti jezik i cinizam ne bi više imao toliko hrane i toliko ideja kao što je imao dosta. Još jedanput vas pozdravljam. Drago mi je što ste došli, drago mi je što sam sve knjige vani rasprodao. Pozdravljam sve, a naročito od srca pozdravljam sve one koji su kupili knjigu. Rasprodanih knjiga ide u zakladu Ivane Hodak.